Dolaze! Draga Berta, lijepa kao uvijek. O, gnjezdo. A ovaj simpatičan mladić? Za cijelo kraljević Derek. Dobro nam došao, dragi naš kralju. I ti, mlada kraljevno. Hajde, Derek. Hajde, mili. Majko, Derek. kraljevno Odet, drago mi je da smo se sreli. Također, kraljeviću Derek. Pa ona gnjaviće me cijelo ljeto, ne Hrvata ne voli niti boks. Uobraženje jako kakva glupost, uz malo sreće spasit ću se ja. Ja volim da si tu, Ja volim da sam tu, pobjegom ih ja. Dosadno je to, ajmo. kao da se djeca dobro slažu. Spojit ćemo zemlje ako uspije. Kralju moj Vilijem, tu sam i mislila. Jako dobar odgoj. I politika, slažemo se mi. Slažemo se vi. Derek je prilika. Tako zamišljam. Kako zamišljam? Pravi brak. O nebesa, ne ljenčari, znaš da Derek čeka. Al nisam se spakirala i osjećam se loše. Oni će uskoro stići, iskaži poštovanje. Moram li joj ljubit ruku, biti će mi loše. Jednom će Derek biti njezin. Cijelo ljeto htjeli smo joj pobjeć. Dečki, čekajte me! U momčad nismo htjeli nju izabrat. Pa trebala bi znati čitati. To zbilja nije fair. To nije naša stvar. Dečki, nije fair. Dosadno je to. Nije moja stvar. Ajmo. Prije susreta Derek i Odet osuđeni su bili, No svi su vidjeli u to. a jednom zasnovat će oni sebi dom. I složit će se svi. Baš svi. Ona je igrala te svoje igre i namigivala stražarima. Ja mislim da ti se ona ipak sviđa. Ne krađe izgubi na kartama. Poker sedmica opet dobiva. Uvijek dobiva. Tako zamišljam. Ja ne zamišljam igru. Kraljevstvo vjenčanje ponavljamo da zovu. Par ćemo predahnuti i plugove ostavit. Jednom će se vjenčat. I zemlje ujedini. I budemo li sretne ruke, umanjit će nam porez. Ako Odet vjenčanje ne želi, Pitaj je. od
kad pamtim pričaju nam da nas čeka sretan brak. Svakog lipnja sve do rujna nagovaranje i znakovi. Svuda njihovi su otisci, da sam prije bolje gledao, tako je nazreo. Kad se nasmije koljena mi klecnu i nema sumnje da je on baš taj. Bila je strašno ružna, ružno pače, pretvorila se sad u labuda. Volim da sam tu, ja volim da si tu, o tebi sanjam ja. Tako zamišljam, dobra je ideja, baš je lijeva i romantična. Tako zamišljam, dobro zamišljam, sjajno zamišljam, čarovanje kada vidim, kada vidim pravu tako zamišljam, tako zamišljam.